Pozdrav, ja sam Mislav, neo inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam prezentirati Nissan Qashqai iz 2018. godine sa 106.000 km. Nissan ima 1.5 dizelski pouzdani motor. Od važnije opreme mogu izdvojiti svjetla za maglu, prednje parkingne senzore te adaptivni tempomat u znaku. Ovdje imamo malo oštećenje na prednjem braniku. Vozilo posjeduje aluminijske felge sa novim zimskim gumama, te vlasnik daje i set ljetnih guma uz vozilo. Karoserija je u dobrom stanju na cijelom vozilu. S stražnje strane vozila mogao bih izdvojiti stražnja LED svjetla, kameru za parkiranje te stražnje parkirne senzore. Također i lijeva strana vozila je u očuvanom stanju. Unutrašnjost vozila skoro bez ikakvih znakova trošenja. Također i prednja strana vozila, prednja sjedala u dobrom stanju. Kontrolne ploči nema nikakvih upozorenja. Od bitnije opreme izdvojio bi automatski klima uređaj, GPS navigaciju s dodirnim ekranom, tempomat, 4 prozora na struju, kožni volan, ovaj automobil pregledali smo s uređajem za izmjeru debljine laka, te je spojen na dijagnostiku. Ovaj automobil možete rezervirati putem Neostar platforme. Na njega dajemo 12 mjeseci jamstva, te također možete ovo vozilo financirati putem leasinga. Pozdrav!